Što se tiče dočeka nogometaša, jutros je isto tako bio sastanak između grada i gradske službi, te vlade i državnih službi, te isto tako Hrvatskog nogometnog saveza. Kontinuirano smo u komunikaciji prije svega sa Hrvatskim nogometnim savezom, sa stručnim stožerom reprezentacije i sa igračima. I ovisno o njihovim željama će biti doček, a te informacije ćemo dati na vrijeme. Pa dogovaraju se svi detalji tehnički i tako dalje, međutim više informacije ću moći reći tek kada se napravi finalni dogovor sa Hrvatskim nogometnim savezom i sa igračima. Koliko će biti, bit će u ponedjeljak na trgu. Međutim, kažem, zadnji detalji se još uvijek dogovaraju i ovisit će, kažem, prije svega o željama igrača. A ono što će vlada i grad napraviti jest ova logistička organizacija i naravno sufinanciranje. Između vlade i grada će to podijeliti.